Ovaj par stigao je iz Njemačke. U Zadru uživaju 3 dana, u Hrvatskoj cijeli tjedan. Istražuju grad, piju kavu i kupuju na gradskoj tržnici. Lijep grad, dobri kafići, tradicionalni ljudi. Nema previše buke i dobra je klima u ovo doba. Želimo istražiti područje. Jučer smo bili u Nacionalnom parku Paklenica na penjanju, a danas se želimo prošetati središtem grada. Lijepo se zabavljamo. Turisti i dalje stižu. Mnogi su ovdje zbog aktivnog odmora. Ovdje smo odsjeli jer idemo na penjanje. Vrlo je zanimljivo. Lijepo, blizina mora, lokacije, grad. Siguran sam da ćemo se dobro odmoriti. Tijekom 3 blagdanska dana u Zadru se odmaralo više od 7.000 gostiju. U postocima 57% više nego protekle godine. Domaćih gostiju je manje, stranaca više. Njemci, Austrijanci i Francuzi na vrhu su ljestvice. Ove godine turizmu čini se na ruku ide i kalendar. Uskrs je ove godine u stvari odlično pao. Dakle, on je pao vrlo blizu 1. maja. Što je u nekim nama susjednim zemljama također gotovo 7-dnevni praznik. Tako da će se, i to će se sada iskoristiti taj kontinuitet, tako da će ova godina biti i kompaktnija što se tiče vremenski, a i puno bolje bukirana. Broj rezervacija u nekim je hotelima porastao za čak 200%. Turistički djelatnici očekuju rekordnu sezonu.